tjednu, ne, nažalost, još u ovom religijsko-biblijskom smislu, nego u velikom tjednu koji je ispred nas i zbog toga što je još jedna sjednica gradske skupštine, zbog toga što ćemo ove godine obilježiti 2 godine od zagrebačkog potresa. Nažalost, nemamo mnogo toga za obilježiti povodom obnove od tog potresa, o čemu će također biti riječi. Ono što želim odmah za početak naglasiti, a o tome će nešto više govoriti kolegica Moslavac Forjan, SDP poduzima sve da u svim gradskim četvrtima grada Zagreba pomogne da se što je moguće više zgrada javne namjene što je brže i što kvalitetnije obnavljaju na korist stanovnika tih gradskih četvrti. Ja ću nešto reći o ZET-u. Svi znamo da grad Zagreb nije metropola samo po broju stanovnika, već je metropola koja pruža kvalitetne usluge svojim građanima. I vezano za ZET želimo vidjeti veliki napredak. Utvrdila da se radi o najneisplativijem načinu održavanja, odnosno outsourcanja tih usluga. Novci, financije. Još u predizborno vrijeme komunicirali smo pitanje riznice kao preduvjeta za transparentnost poslovanja grada Zagreba. S partnerom smo 9. prosinca zapravo sa većinom zastupnika u gradskoj skupštini grada Zagreba i jednim suzdržanim samo donijeli zaključak, odnosno gradonačelnik je prihvatio zaključak o osnivanju riznice. Kao što je predsjednik Gotovac rekao, sutra se navršava 2 godine od razornog potresa koji je pogodio grad Zagreb. U jednu nedjelju ujutro u trenu su nestale privatne kuće, zgrade, stanovi i javni objekti. Osim centra grada, iznimno jako su pogođena područja u posljemenskoj zoni. Ja ću vam najaviti danas početak rada na promjenama statuta grada Zagreba i poslovnika gradske skupštine. Možda prije nego što krenemo o tome razgovarati, ja se samo nadovežem na kolegu Peteka koji je govorio o voznom parku u Zagrebu i prometu u stvari kao jednom od većih zagađivača zraka. Ono što ja mislim da je ova nesretna kriza u Ukrajini koja nam je ponovo svima otvorila oči koliko je ovisnost o fosilnim gorivima, nafti i plinu u stvari opasna za i Europsku uniju i državu Hrvatsku, ali i za sam grad Zagreb. Jednostavno, otvorila mi oči na način da sve što radimo dalje moramo imati u obzir da zelena tranzicija, da energetska tranzicija, da obnovljivi izvori energije za koje smo se zalagali kao stranka, kao SDP i u kampanji, budu nešto od čega ćemo polaziti u modernizaciji i voznog parka ZET-a, ali i drugih projekata koje u Zagrebu.